i dalje kasne rezultati COVID testiranja za Krapinsko-zagorsku županiju. Grad Zaprešić finalist u izboru najboljih gradova. Načelnik Prelec uručio priznanje obiteljima iz Zdenca Brdovečki. Na kojoj lokaciji će se u Bistri izgraditi početna postaja Sljemenske žičare. U Sesvetama otvorena zanimljiva izložba zapisana u Genima 2. Poštovani gledatelji, dobro vam dan i dobrodošli u vijesti televizije Zapad. Stožer civilne zaštite Krapinsko-zagorske županije objavio da će Županijski zavod za javno zdravstvo poslati ispomoć u Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Jedan od razloga slanja ispomoći je čekanje na rezultate testiranja stanovnika županije od 19. listopada. U Zagorju se koronavirus počeo brzo širiti, a dio problematike koje pospješuje njegovo širenje je dugo čekanje nalaza testiranja. Što je stvarno već vršilo sve mjere, a to je da pojedine uzorke čekamo još od 19.10. Danas je 26. i mislim da je to jako loše što se tiče Krapinsko-zagorske županije. Županijski zavod za javno zdravstvo poslao je ispomoć u Zagreb kako bi se ubrzao proces dobivanja nalaza nakon testiranja. Kako bismo to sve skupo ubrzali i kako bi omogućili da čim prije ti rezultati dolaze, evo dogovorili sa Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo jednu ispomoć u kojem ćemo mi kao županijski zavod poslati znači, jednog našeg mikrobiologa i jednog tehničara u Hrvatski zavod za javno zdravstvo da znači, budu na ispomoći, tako da pomognu Hrvatskom zavodu da čim prije mogu obraditi te uzorke kako bismo onda mi tu čim prije dobili rezultate naših ovih analiza. Situacija u školstvu je pod kontrolom, ali je problematična. Brojni razredni odjeli su u samoizolaciji. Radi se o 18 osnovnih škola i 7 srednjih škola. 42 učenika i učenica je pozitivno. 697 ih je u samoizolaciji. To su zapravo 23 razredna odjela su u samoizolaciji. 14 djelatnika i djelatnica je pozitivno i 24 ih je u samoizolaciji. Ravnatelj Zabočke bolnice Tihomir Vančina rekao je da je u opću bolnicu Zabok ušao koronavirus, ali da je situacija stabilna. Zaražene pacijente su odvojili u poseban krak bolnice, ambulante i dalje rade normalno. Grad Zaprešić je u mnogobrojnoj konkurenciji srednje velikih gradova u Hrvatskoj rangiran u 5 najboljih gradova po kvaliteti života. Istraživanje najboljih gradova u raznim kategorijama proveli su Jutarnji list u suradnji sa Ipsos Plus agencijom i portalom gradonačelnik.hr. Grad Zaprešić je u top 5 gradova po kvaliteti života u kategoriji srednje velikih gradova. Vrijedi i treba težiti prema više. Dakle, Jutarnji list, odnosno Hansa Media, zajedno sa Ipsos Plusom radi usudio se reći jedan zaista profesionalni projekat proglašenja najboljih jedinica lokalne samouprave, to je gradova u različite kategorije. Centralna kategorija je upravo kvaliteta života u pojedinom prostoru. I da, mi se nalazimo i drugi put među prvih 5. U kategoriji srednje velikih gradova konkurencija je jaka. Radi se naime o gradovima na obali koji su zbog turizma napredniji. Imaju neke posebne kvalitativne podatke koje su realne kao takva i čestitam i njima koji su bolji od nas, ali dakle biti među prvih 5 mislim svakako da je priznanje. U istraživanju kvalitete života u gradovima postoji preko 20 parametara koji utječu na krajnji rezultat. Od onih financijskih, dakle plaće, dohod, poslovniku i sve ostalo, prema preko teme prometa, sigurnosti, gužvi i te vrste kvalitete života, do gospodarstva i broja poduzetnika, njihovih rezultata, dakle sve ono zapravo što čine jedan grad gradom, pa do jasno i kvalitetnih IT rješenja i svega ostaloga, ja bih rekao sublimacije svega onoga što grad čini gradom. Zbog velike i jake konkurencije biti među 5 najboljih gradova u Hrvatskoj iznimna je čast, te gradonačelnik rekao da će se truditi nastaviti ovaj pozitivan trend. Dvije obitelji iz Zdenaca Brdovečkih dobili su zahvalnice od načelnika Brdovca za održavanje i uređivanje kapelice. Načelnik Prelec rekao je da se radi o svjetlim primjerima općine i nada se da će ih biti više. U današnjem vremenu, kada ljudi nemaju vremena i volje brinuti se o vlastitim posjedima, imamo dvije obitelji u Zdencima Brdovečkim koje održavaju mjesnu kapelicu, i to od malih nogu.
Valjda naš načelnik općine vidi da se mi brinemo o tome da je to stvarno ljepota i s dušom to delamo, s dušom i srcem. Za od mene malih to, od malih, mi smo kod curice male tu bile s dedom, s mamom. Njihovo odrastanje nije bilo lako jer su često bile žrtve ismijavanja i ruganja, a utjehu su pronašle u vjeri. Dok smo mi bili mali, kad smo mi išli samo crkvu, svi su nam se smijali manje više. I tak da tata je tu imala veliku ulogu i mama u vjeri u Boga i to me i dan danas drži. Načelnik Brdovca vrlo je ponosan što može uručiti zahvalnice dvijema obiteljima koje doprinose zajednici. Pa nažalost više puta me potakne da brinem o tome jer moram kažnjavati ljude koji ne brinu o svojem okolišu, da. O svojem području, da. Oko kuće. A onda kad prođem gotovo svaki dan ovdje do svog posla, kad vidim ovu kapelicu koju stvari općinske službe i niko ne uređuje nego samo točno, vi točno, ove dvije obitelji. Točno. I to je stvarno onako za svaku pohvalu. Je. Ja se nadam da toga bude više. Ovo su najsvjetliji primjeri, ja bih rekao, u općini Brdovec. Ne mogu reći da takvih stvari nema i negdje drugdje, ali ne u ovakvom obliku. Da. Svakog se dana ove obitelji brinu o uređenju kapelice i njezinog okoliša. Načelnik se nada da će se ovim putem potaknuti druge obitelji da se uključe u uređenje svoje mjesne zajednice. Naša ekipa obišla mjesta koja bi u budućnosti mogla biti početne postaje gondole. Radi se o žičari kojom će se iz Bistre doći na Sljeme, a podsjetili smo prostor koji bi okupljao Hrvatsko Zagorje, Zagrebačku županiju i grad Zagreb. Jedna od dviju varijanti nove gondole koja bi povezivala općinu Bistru s Medvednicom služila bi kao važna prometna poveznica. Parkiralište i tržnica samo su dio popratnih sadržaja. Na ovom prostoru gdje stane nekoliko stotina automobila bi mogla biti donja stanica gondole koja bi išla na vrh Sljemena. Iza mene vidite dvorac. Dvor je trenutno bolnica za kronične bolesti dječje dobi. Općina Bistra i Zagrebačka županija su se usuglasile sa planovima da se napravi nova bolnica, da ovaj objekt postane turistički atraktivna destinacija. Žičara iz Bistre otvorila bi ovu općinu kao turističko odredište. Kao priču plac Bistra gdje bi Bistrani mogli prodavati svoje proizvode iz svojih vrtova. Ali i kao rekreativno odredište za bicikliste i planinare. A zimi pogotovo kada cijeli zapadni i jugozapadni dio Zagreba, Samobor, Karlovac, Krapina, Zabok, znači negdje oko 400.000 ljudi bi moglo doći na ovu destinaciju kao početna točka A prema Sljemenu. 400 metara dalje nalazi se drugo rješenje za početnu postaju žičare. Iz kamenoloma Bistra, koje je tehnički puno zahtjevnije od one ravnice dole gdje dolaze jednostavna zgrada, ne mora biti podzemnih garaža. Na ovom mjestu ovdje bi trebale biti podzemne garaže. Ovo prostorno, prometno, rekreativno rješenje dignulo bi kapacitet samog skijališta za 50%, zaključio je jedan od najvećih poznavatelja Sljemena. Kamere televizije Zapad našle su se u Sesvetama na likovnom događanju drugoj i trećoj izložbi ciklusa zapisano u Genima 2. Riječ je o djelima jednog od najjačih hrvatskih slikarskih obiteljskih dvojaca, oca i kćeri Boteri, kao i grafičara i autora u svijetu jedinstvenog infrared dizajna, oca i kćeri Žiljak. U suradnji s Hrvatskom udrugom likovnih umjetnika i likovnih kritičara u Muzeju Prigorja otvorena je dvostruka izložba iz ciklusa zapisano u genima. Riječ je o dva iznimna umjetnička dvojica, ocu Josipu i kćeri Ana Mariji Boteri iz domene klasičnog slikarstva, odnosno ocu Vilku i kćeri Jani Žiljak, autorima infracrvene umjetnosti. Nismo ih imali namjeru spojiti, nego ih predstaviti posebno kao izuzetne umjetničke osobnosti. Sa Žiljcima odgovoriti ujedno i na pitanje je li znanost umjetnost. Radeći prije 50 godina na dešifraciji toplinskog zračenja i traženja nafte, svojoj je supruzi na mogućnosti primjene infracrvene tehnologije u slikarstvu ukazao Vilko Žiljak, a kasnije je tehnici slikanja i dubinskog istraživanja likovnih radova prionula i njihova kćer Jana.
Odlučila sam studirati dizajn kao jednu poveznicu struka oca i majke. Dizajn mi se činio kao jedna dobra poveznica likovne umjetnosti, kompjuterske grafike i možda stvarnog svijeta. Uživam u svojoj struci i drago mi je da sam naslijedila te gene. Ovu za grad Zagreb i Hrvatsku uopće značajnu izložbu možete pogledati do 20. studenog. Cijenjeni gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sutra u 17.30, a do tada ugodan dan i doviđenja.